kella bel tuhibbuna al-ajilata. A ne valja tako, dakle, kritikujući ono što je prije bilo govora i što ljudi ne rade kako treba, nego kaže, vi volite ovaj svijet, وَتَذَرُونَ الْآخِرَةِ, a zapostavljate onaj svijet. Dakle, Allah Želešanuhu sasvim jasno kaže, mufesiri do duše kažu da se ovo odnosi na mušike u ono vrijeme, dakle, one koji nisu htjeli da prihvate Kur'an, Islam i Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, poruka je općenita. Ovo je itekako dobro dođe i nama vjernicima, jer jedan od glavnih problema u našem životu, jedan od glavnih razloga što ljudi ne ispunjavaju sve ono što trebaju da ispunjavaju s jedne strane i ne klone se svega onoga što bi trebalo da se klone, jeste to što ljudi puno vole ovaj svijet, a malo razmišljaju i malo rade za onaj svijet. To je jedan veliki problem i kao što smo govorili i prije, da na svakoj stranici mi imamo ocrtan put sreće. Onaj ko hoće sreću i na ovom i na onom svijetu, evo, samo kada bi ovaj savjet koristio, to jeste da manje volimo ovaj svijet, da manje radimo za ovaj svijet, da manje dozvolimo da nas zaokupi ovaj svijet, a da više radimo za onaj svijet, u tom slučaju bi, dakle, postigli ono što želimo i ne bi se kajali. I u tom slučaju, evo, poslušajmo savjet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koliko treba voljeti ovaj, koliko onaj svijet. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, radi za ovaj svijet onoliko koliko ćeš živjeti na njemu, a radi za onaj svijet onoliko koliko ćeš živjeti na njemu.